23. gostovanje Hajduka, otkako je Hajnela privuklo je na varaždinske tribinove jeseni najveći broj gledatelja. Susreti ovih dvaju protivnika često su nudili dobar i efikasan nogomet, a forma obiju momčadi, kao i sama činjenica da ovo posljednje kolo prije stanke, obećavali su i danas sadržajnu utakmicu. Početak susreta obilježili su Varteksovi navijači White Stonesi, koji su transparentom rasprodaja igrača sve po 10 kuna izrazili svoje negodovanje protiv stalnog osipanja varaždinskog igračkog kadra. Oba su trenera bila oslobođena prevelikih briga oko izostanka igrača. Zlatko Dalić na raspolaganju imao kompletnu momčad, tek je Drago Papa zbog lakše ozljede na početku bio na klupi. Zoran Bulić je nakon 2 mjeseca mogao izvesti sastav po svojim željama, a u prvih 11 Žilić i Blatnjak dobili su prednost ispred Gala i Jelavića. Zbog ozljeda izostali su braća Vučko i Bušić. Domaćin je žustriji, agresivniji ušao u utakmicu. Posebno je Dario Jertec po desnoj strani mučio Hrgovića, no iz prvih 10 minuta vrijedi izdvojiti tek Carevićev pokušaj slobodnog udarca u 10. minuti. S gotovo istog mjesta, samo iz igre, 8 minuta kasnije su udarac okušao Josip Balatinac. 20. minuta donijela je nastavak revije dalekometnih pokušaja. Gordan Golik odlučio iskušati Balićevu budnost. Hajduk ponovo prijeti u 26. Dobro su kombinirali Bartolović i Musa, ali udarac splitskog najboljeg strelca otišao iznad grede. Ova je prilika bila plod Hajdukove bolje igre i najavila ono što je uslijedilo 5 minuta kasnije. Varteks je goste pokušao pritisnuti visoko, ali Igor Musa sjajnom loptom izbacio kompletnu domaću obranu. Bartolović, koji je ujedno i najbolji asistent Splićana, produžuje za Carevića, koji bez problema vara Mađarića. Varaždinski vratar pokušao je skratiti kut, ali nije mogao spriječiti Carevićev četvrti prvenstveni pogodak. 31. minuta, Varteks Hajduk 0-1. Malo je nedostalo da Varteks odmah uzvrati. Kardum je probio stranu, ubacio pred vrata, gdje je za malo prenizak vrlo dobri Gordan Golik. Do kraja prvog dijela Hajduk je mirno čuvao vodstvo, pokušavajući, kad imaju loptu u posjedu, brzim i okomitim dodavanjima izbaciti iz igre zadnju liniju Varteksa. Varaždinci su se mučili sa svojim problemima, bez prave ideje kako probiti čvrsti splitski bedem. Publika je posebno bila nezadovoljna nastupom Tea Karduma, a s njima se složio i Zlatko Dalić, zamijenivši ga u poluvremenu s Dragom Papom. Početak drugog dijela nudio je sliku pravog prvenstvenog derbija, bez puno slobode u igri, s dosta čvrstih duela i striktnih pokrivanja. Situacija kao stvorena za igrače poput Darija Damjanovića, koji je sjajno povukao u 57. minuti. Njegovu akciju, nažalost gostiju, nisu iskoristili njegovi napadači. Na drugoj strani domaćin je uzvratio prodorom svježeg Pape. Centar šut je tražio Mohorovića, koji malo kasni, pa ni udarac nije dovoljno kvalitetan. Hajduk se, namjerno ili ne, potpuno povukao i prepustio Dalićevoj momčadi loptu i kontrolu igre. Terenska inicijativa donijela je Varaždincima tek Jertecov pokušaj u 66. Nakon njega zaprijetio je Papa poslije udarca iz kuta, ali sve je to bilo prejalovo da bi zabrinulo Splićane. Gosti nisu puno izlazili iz svog obrambenog oklopa, vrijedi tek spomenuti ambicioznog Balatinca 7 minuta prije kraja. Bijelima je cijeli trud zamalo uništio njihov najiskusniji igrač, Boris Živković. Na njegovu sreću Novinić se nije snašao, a udarac Begovića zapao je u gostujućoj obrani. Posljednji na utakmici zaprijetio Šafarić iz slobodnog udarca, ali je Balić, njegov vrlo dobar udarac, još boljom intervencijom izbacio u korner. Hajduk je tako došao do ukupno 8. slavlja u Varaždinu i snova 3 boda zaokružio za njih vrlo uspješnu jesen.